pa onda mi. Gospodin Ivica Kovačević, predsjednik kluba Hrvatske demokratske zajednice, Višće HDZ vijećnici. Izvolite, uzmite riječ. Čak ako mislite da vi možete zbuniti. Cijenjeni predsjedavajući i zamjenice predsjedavajućeg gradskog vijeća, cijenjeni sekretaru vijeća, cijenjene kolegice i kolege vijećnici, cijenjeni predstavnici izvršne vlasti na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Imamovićem, cijenjeni gosti, cijenjeni predstavnici medija, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas danas u ime kluba vijećnika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine Tuzla. Nakon tolikih godina čekanja, Tuzla danas i službeno dobiva status grada. Važan je to dan, možemo slobodno reći povijesni dan za grad Tuzlu i za sve njezine stanovnike. U svome govoru neću se previše osvrtati na samu povijest, neću se previše osvrtati na tijek procesa proglašenja Tuzle gradom. Ipak važno je napomenuti da je to još jedna od brojnih odluka koju smo donijeli jednoglasno. Svi vijećnici u Općinskom vijeću Tuzla, bez obzira na svoja politička promišljanja i uvjerenja. Jednako tako, donošenje ovoga zakona podržali su zastupnici svih stranaka koji djeluju u Općinskom vijeću Tuzla, a koji imaju svoje zastupnike u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, bez obzira dolazili oni iz Tuzle ili iz nekih drugih gradova naše domovine Bosne i Hercegovine. Proglašenje Tuzle gradom plod je našega zajedničkog rada i djelovanja. Proteklih tjedana, od usvajanja prijedloga preko proglašenja zakona pa sve do danas, intenzivno sam razmišljao o tome što to svima nama, svim stanovnicima ovoga grada, znači činjenica da Tuzla od danas više neće biti općina nego grad. Intimno, većina nas Tuzlu je oduvijek doživljavala na taj način, tako da se te strane i neće dogoditi neka značajnija promjena. Također, kada usporedimo Tuzlu sa ostalim sredinama u Bosni i Hercegovini, a koje još od ranije imaju status grada, uviđamo da je Tuzli kao gospodarskom, kulturnom, obrazovnom i sportskom centru sjeveroistočne Bosne još i ranije bilo tu mjesto. Pa i unatoč činjenici da službeno nismo bili grad, smatrali smo se u najmanju ruku ravnopravnima sa svim ostalim gradskim sredinama. Nakon što se nađe na listi europskih i svjetskih gradova, a to je od danas, moguće je da će Tuzla postati primamljivija i inozemnim investitorima. Moguće je, međutim, ni činjenica da smo samo općina nije sputavala one koji imaju smisla, osjećaja i znanja za privlačenje inozemnih investicija, da to čine i u proteklome periodu. Iz tih razloga vjerujem da ni s te strane neće biti nekih značajnijih promjena. Oni koji budu imali kvalitetne ideje i projekte i u buduće će nastaviti privlačiti toliko spominjane inozemne investicije, kao što su to činili u ostalom i do sada. Na koncu, dolazimo do toga da će proglašenje Tuzle gradom sa aspekta običnog građanina, sve ovo govorim, uglavnom imati statusni karakter. Tuzla će popraviti status koji je do sada imala i iako smo se i do sada smatrali dijelom te zajednice, tek ćemo sada ravnopravno stati uz bok sa svim ostalim gradskim sredinama u Bosni i Hercegovini, regiji i šire. Promjena i popravljanje statusa kojeg smo do sada imali nužno mora dovesti do promjene i popravljanja statusa, odnosno uvjeta i standarda života svih građana grada Tuzle. Ukoliko se ne dogodi da smo promjenom statusa barem malo popravili kvalitetu života svakog pojedinca, pa i zajednice u cjelini, već se pokaže da je ta kvaliteta života ostala jednaka, uzaludna nam onda i promjena statusa koju smo tako težili i za koju smo se borili toliko godina. Ukoliko proglašenje Tuzle gradom uz popravljanje statusa ne podigne razinu odgovornosti svih nas, ovoga gradskog vijeća, nas vijećnika, gradonačelnika i njegova kabineta i svih gradskih službi prema svim stanovnicima grada Tuzle, ukoliko proglašenje Tuzle gradom ne podigne odgovornost svih nas prema svim područjima grada Tuzle, ukoliko proglašenje Tuzle gradom ne podigne razinu odgovornosti svih nas prema svakom segmentu života grada Tuzle, onda se bojim da je sve ovo s aspekta običnih građana jedna predstava za javnost. Mi u klubu vijećnika HDZ-a Bosne i Hercegovine smo spremni dati svoj puni doprinos
u ostvarenju svih potreba naših sugrađana kako bismo grad Tuzlu učinili mjestom boljeg, ljepšeg i kvalitetnijeg življenja svih njezinih građana. Kao gradski vijećnici nastavit ćemo inzistirati na ravnomjernom ulaganju proračunskih sredstava u sve dijelove našega grada. Ovo gradsko vijeće ne smije dopustiti podjelu na građane prvog i drugog reda. U našem gradu ne mogu i ne smiju postojati mjesne zajednice prvoga i drugoga reda. Svi zajedno moramo raditi na jačanju pravnog statusa naših mjesnih zajednica. Pozdravljam svaki uloženi trud i napor općinskih vlasti da Tuzlu učine prepoznatljivim mjestom življenja. Pozdravljam sve one hvale vrijedne projekte koji su Tuzlu pozicionirali i učvrstili na brojnim ne samo turističkim kartama Europe i svijeta. Pozdravljam i čestitam na svemu tome, međutim tu ne smijemo i ne možemo stati. U svim tim naporima nikada ne smijemo izgubiti običnoga čovjeka i njegove temeljne potrebe. Te potrebe nisu velike. Voda, struja, kanalizacija, grijanje, putna mreža, rasvjeta, igrališta za djecu, čiste ulice, uređene zelene površine itd. Današnji trenutak je svečan. Trebamo ga slaviti taman toliko koliko smo spremni svi zajedno poboljšati kvalitetu života naših sugrađana. Tuzla je novi status dobila zahvaljujući činjenici da je još davno ispunila sve kriterije koji su od ove sredine bili traženi. Dajte da se i svi mi koji ovdje sjedimo skupa potrudimo i položimo još posljednji i rekao bih najvažniji ispit, te zadovoljimo one kriterije koje pred nas postavljaju naši sugrađani. Hvala vam lijepa, iskrene čestitke svima nama, svim našim sugrađanima i svako dobro na proglašenju Tuzle gradom. Lijep pozdrav.